A mi smo danas ovdje u društvu obiteljskog pčelarstva Vesne i Damira Kroga. Gospodine Damir, dobar dan, dobar večer, dobrodošli. Dobar večer. Ja ovdje čitam, mikrofon bliže, propolis, tinkture, zatim kreme, vosak, pelut, prigodni pokloni za poslovne partnere, medna rakija i tako dalje, ali nada sve 100% zagorski Bagremov med, Bagremov najbolji na svijetu med. Pa idemo ovako, gospodine Damir, prvo nekoliko riječi o sebi i o vašoj udruzi, čiji ste vi predsjednik. Znači, ja sam predsjednik pčelarske udruge iz Krapine, glavnog grada naše županije. Ponosimo se s ovim svojim proizvodom. U našoj udruzi ima negdje sada oko 90 članova. U zadnjih 5 godina broj članova nam se izduplicirao. Bravo. Ljudi su se jako počeli interesirati i baviti se u zadnje vrijeme sa pčelarstvom. Postalo je to vjerojatno i interesantno, mogu reći, dopunsko zanimanje iz tog razloga što je takva situacija kakva je, ljudi su bez posla, pa je pčelarstvo bilo pogodno za baviti iz tog razloga. U svaki posao treba investirati, ali sa pčelarstvom se može početi sa jednom košticom, pa kupiš jedno, pa postoje drugo i tak se to pomalo onda i širi. Koliko vrsta meda proizvodiš? Pa znači, to ovisi od sezone do sezone. Ja sam inače spadam u grupu selećih pčelara. U Zagorju, znači, početkom proljeća imamo cvjetni med sa raznog cvijeća, znači počev od jabuke, divlje trešnje. To je, znači, miješani med ovakve boje. Nakon toga slijedi Bagremova paša. To je ta paša o kojoj ćemo večeras najviše govoriti, s kojom se posebno i ponosimo. I nakon toga je ovisi od sezone ono što stignemo. Znate, da li stignemo loviti amorfu, pa nakon amorfu idemo na kesten. Nakon kestena netko ide u liku, neko ide možda na paši suncokreta, ili ostanemo u Zagorju, pa ovisi od godine do godine, možda koju godinu za med je nešto, pa imamo i onaj takozvani šumski med. Koliko je medara udruženo u udruzi? U našoj udruzi, rekao sam, ima negdje oko 90 članova 90. Sada. Da. Dobro, i idemo mi sada na ovaj proizvod koji je mene fascinirao, u biti kada smo se našli na trgu Bana Jelačića, kada je bilo 100% zagorsko, kao što i piše na samome medu, eto, može i kamera pokazati. Zašto je on 100% zagorsko i zašto je on najbolji na svijetu? Znači, ovaj dizajn, moram nešto reći prvo kako smo došli do toga, jer nam je tu velike pomogla Krapinsko-zagorska županija na čelu sa gospodinom Čuljkom, koji je tog momenta radio na mjestu za gospodarstvo za poljoprivrednike. Stvarno se jako trudio i pomogao nam da uspijemo u tom projektu. Znači, taj projekat nije bilo jednostavno izvest. Znači, nekoliko godina su se radile analize što u vrijeme Bagrema medi i gotovo na lokaciji od kilometar 2 se može odrediti po peludnoj analizi od kud taj med dolazi u Hrvatskom Zagorju. Tako da kad se napravi peludna analiza, taj med je nemoguće krivotvoriti. Gdje ljudi mogu nabaviti ovaj med? Znači, med mogu nabaviti u Hrvatskom Zagorju od bilo kojeg pčelara. Svi imamo dobar med. Znači, med, zašto je takve kvalitete, ne ovisi o nama, ne ovisi o našim pčelama, nek jednostavno živimo u takvom podneblju gdje su nam pčele, gdje je u to vrijeme vrlo malo biljaka medi i ono što medi nije toliko interesantno pčelama kao što je interesantan ovaj naš bagrem, i zato imamo tako visoku peludnu analizu tog bagrema. Inače, što se tiče baš osobno vas se može naći u Krapini. Tako je, Krapina, Doliće 72. I broj, recimo, vašeg mobitela je? 098 908 2529. Vi također idete po sajmovima sigurno i... Ne idem po sajmovima, ono je bilo stvarno prvi puta. Ono je bilo prvi puta u Zagrebu na trgu Bana Jelačića. Da, i uspješno. Jako nam se dopalo. Jednostavno moramo ići na to da našim kupcima približimo naš domaći med i da ih naviknemo na veću potrošnju meda, jer je med zdrav, a da ih naviknemo da kupe direktno od pčelara. Pomažu tako pčelarima, a i pčelarima je interesantno jer znate, ovo je proizvod koji mi dobijamo iz naših košnica od naših pčela, ali to je samo jedan mali postotak koji korist ima, uzmemo osobno pčelar. To je nekih 2%, a 98% ima cijela zajednica što se tiče oprašivanja, jer ako ne bi bilo pčela, znate i sami. Sve bi propalo. Tako je.
Damire, ti imaš u backstage-u i pratnju, hoćeš pozdraviti još koga posebno? Hoću pozdraviti svoju suprugu Vesnu, hoću pozdraviti svoju kćer Korinu, pozdravljam i svog sina koji nije išao sa nama, Mihaela koji je kod kuće, pozdravljam sve članove pčelarske udruge, svoje roditelje i sve druge koji me poznaju. I vaš poznati pozdrav je? Medno. Medno svima, medno tebi, eto Krok. Damir nam je predstavio najbolji svjetski med, Bagremov, zagorski, 100% zagorski med. Ja sam ga počeo koristiti, koristite i vi.